multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Turistička agencija RAMS za svoje sugrađane pripremila brojna putovanja kada je u pitanju doček nove godine. Najviše interesovanje je vladalo za Istanbul, također je bilo dosta interesovanja i za Atinu, za Budimpeštu i tako dalje, ali bi opet izdvojila i destinacije u okruženju koje su atraktivne porodičnim ljudima koje se tiču aranžmana od 3-4 dana i uglavnom se radi o aranžmanima sa sopstvenim prevozom, a tu bi opet izdvojila Ohrid, Trebinje, Sarajeva i tako. Koje su cijene? Pa cijene, opet za svaki džep je imalo nešto, zavisno od tražnje. Izdvojila bih cijene za autobuski aranžman za Istanbul, gdje su standardne cijene. Nismo uopšte podizali cijene u odnosu na prethodni period, 175 eura Istanbul. Koliko dana? 6 dana, u to je uključen prevoz, 3 noćenje sa doručkom i razgledanje Istanbula. Naravno, fakultativni izleti su uvijek u ponudi našim putnicima i također bogati izbor za najluđu noć. Je li prijava još uvijek u toku, ukoliko se još neko nije odlučio? Pa, u principu, mi smo naše neke kapacitete zatvorili, ali još uvijek ima nešto slobodnih kapaciteta kod kolega iz okruženja, tako da naša saradnja sa agencijama uvijek postoji, tako da tu smo, pružamo svim putnicima informacije, upućujemo ih tamo gdje ima mjesta. Naravno, tu je naša tehnička podrška za sve što.